Evo stavili smo na snimanje, prošli tjedan smo zaboravili snimiti, tako da je bilo nezaboravno i samo jednom. <laughs> dakle vidim da su neki u našoj Skyway grupi pisali da traže snimak. Nažalost nije, nije snimljeno, ali ovaj će biti snimljen. Evo, moje ime je Balint i ja ću voditi večerašnji webinar. trebalo bi trajati oko 1 sat nešto ćemo reći o novostima, nešto što se događa, općenito u skyway -u i naravno za one koji nas prvi, drugi, treći puta čuju, malo da ponovimo gradevo, što je Skyway projekt, kako to sve funkcionira, zašto smo mi tu, zašto ćemo biti tu i za godinu dana, za pet, deset, možda i duže, svako će moći raditi sa skyway koliko god bude želio, dok ne ode u mirovinu ili dok sam ne proglasi svoju mirovinu. Skyway je jedan izuzetan projekt, prvenstveno ekološki projekt, projekt koji će promijeniti uveliko način razmišljanja, promijenit će način građenja, cesta, puteva, promijenit će ekologiju u gradovima, dakle nešto što Uvijek, uvijek govorimo o budućnost. međutim, to sada već postaje lagano sadašnjost, jer uskoro kreću i izgradnje prvih projekata. Nedavno smo objavili da je službeno objavljeno da će u tri zemlje krenuti izgradnje u nekoliko projekata. Dakle, u Indiji nekoliko, tri, četiri, u Indoneziji do desetak i u Ujedinjenim Arabskim Emiratima jedan ili dva, ali stvarno veliki projekti preko milijardu i pol američkih dolara. I to je ono što su oni ljudi koji su prvi investirali u Skyway prije 3 ili prije 16 godina, čak neki, čekali da se objavi ta vijest. Dakle, vrlo malo vremena je preostalo od prvih izgrađenih ciljanih projekata a vjerujem da ćemo se uskoro već sljedeće godine pa u samom ekoparku u Marini Gorka, blizina Minska, moći i imi provozati. Obećali su da će svi 10.000 posjetitelja koliko očekuju se moći provozati sa Unibusom. Tako da smo nestrpljivi, a 7.7.2018. vrlo blizu. Ono na što se sada obraća velika pozornost a to je sajam u Moskvi koji će trajati od 6. do 8. 12., dakle praktički za 7-8 dana počinje i tu će biti svi velika većina ministara Rusije, mnogi ministri iz ostatka svijeta, a vjerojatno će i sam predsjednik Putin biti nazočan i naši u Skywayu sada pripremaju jedan štand gdje će predstaviti dakle ovu viziju transporta i sve ono što Skyway može ponuditi. To je jako važno jer Rusija je izuzetno veliko tržište a oni svakako ako ste gledali malo na YouTubeu putin je objavio da žele infrastrukturu modernizirati i treba im povoljna cijena treba im moderna željeznica treba im moderan transport kako putnički tako i za prijevoz robe i mi, mi vjerujemo da smo jedan od najboljih ponuđača trenutno ne samo u rusiji nego općenito u svijetu Inače, Skyway projekt je započeo prije 38 godina, kada je gospodin Anatolij Eduardović Junicki počeo raditi, pripremati, imao ideju i to je počeo sprovoditi u djelo tek 2014. godine kada su odlučili pokazati se svijetu, izgraditi jedan eko tehnopark na kojem mogu pokazati sve ono što, što, je izumljeno, što je stvoreno. Tako su i osnovali kompanije unutar ove korporacije Skyway. A 2014. godine su izdali 60 milijardi dionica za prodaju koja će biti osnivački kapital. Od tih 60 milijardi prodano je negdje oko 53 milijarde ovoga trenutka, dakle ostalo je svega 7 milijardi dionica koje se očekuju prodati u sljedeća 4 mjeseca. Dakle, negdje kraj trećeg mjeseca, početak četvrtog mjeseca, to je isto sada službeno objavljeno, će vjerojatno rasprodati sve dionice, naravno neće se izdavati nove, nove dionice, vjerojatno će krenuti sa internom burzom i svako ko startaju početkom četvrtog mjeseca sa kriptovalutom, koja će biti isto jedna dodatna mogućnost i za nas, a bit će jedina kriptovaluta najnovije generacije, bazirana na Ethereumu, godinu dana je pripremana, web stranica također godinu dana, programeri rade, vjerojatno su tako odlučili da si daju još tri mjeseca, jer su prvi put najavili da bi u 12. mjesecu startali. Ja uvijek kažem, uvijek je bolje dobro pripremiti sve i krenuti potpuno spremno, nego krenuti sa nekim propustima, tako da odobravam sve ono što oni odluče i postave si neke ciljeve, do sada su dobro radili, tu i tamo neki mjesec zakašnjenja, nekada dva mjeseca prije naprave, ali uglavnom sve su ostvarili do sada što su planirali. <clears throat> Kao što znate, mi se sada nalazimo u desetoj fazi. Obećali su prošli petak da će reći kada ulazimo u 11 fazu, međutim, evo, ta informacija nije procurila u javnost, ali očekujte da će to biti vrlo skoro. A naravno kraj trećeg mjeseca se očekuje i završetak 15. faze osim ako to uvijek treba naglasiti, ne pojavi se neki veći, odnosno nekoliko većih investitora koji su počeli dolaziti i onda oni kupe dionice za nekoliko milijuna dolara, naravno svaka faza je 25 milijuna dolara i na taj način se faza prije završi od planiranog. Tako da dakle početak četvrtog mjeseca će biti završetak prodaje osnivačkih dionica, startanje interne burze i startanje nove kriptovalute. A vjerojatno onda poslije toga će biti i paketi za ciljane projekte koji će biti uvijek sljedeći 10-20 godina, ne znam koliko firma namjerava to raditi na taj način, jer to je sistem crowd investing, znači investiranje široj javnosti već sa 25-50 dolara i na taj način mogu i mali investitori, oni najmanji, postati suvlasnikom ove velike moćne kompanije. Kada su otvarali firmu u Engleskoj, 2014. godine, već tada je bila procjena preko 400 milijardi dolara vrijednosti svih tih patenata, jer gospodin Anatolij i Junicki ima više od 140 patenata, on 18 monografija, 200 znanstvenih radova, puno patenata je već ugradio u ovaj projekt i na taj način stavio postavio nove, nove vrijednosti i povukao jednu novu crtu u izgradnji tako ekoloških ekoloških puteva cesta i na taj način se pojavilo nešto novo u svijetu uvijek kada se nešto novo pojavi da li je to početak nove socijalne mreže, što je bilo, pa ne znam, pretraživač Google, pa neka nova kompanija, uvijek ima onih, i onih koji se smiju, oni koji vjeruju i oni koji žele to zakočiti. Tako je i za Skyway i nije čudo da se uvijek pojave neke grupe ljudi ili pojedinci koji će pisati sve i svašta. Ja uvijek vjerujem ono što je službeno objavljeno, zato sam išao u Berlin na sajam, zato sam išao u Minsk, zato sam otišao u Rigu, u Latviju, pratim kompaniju, nažalost ne mogu sada ići u Moskvu, iako je bilo jako dobro i korisno, ali neki naši prijatelji će biti. Uglavnom, treba otići i vidjeti sve iz prve ruke. Jel? E, tako da takve stvari što se loše piše, to e, nije uvijek istina jer treba vidjeti skrivene namjere onih ljudi koji tako nešto pišu. E, mi znamo da Skyway napreduje i to izuzetno jako. E, ono što je sada u e, unatrag 2-3 mjeseca aktualno je da se dobivaju određene diplome, zlatna kočija za najinovativniji ekološki projekt u transportnoj industriji, to im je treća zlatna kočija. Prve dvije smo već vidjeli u Minsku, ovo je dobiveno u sedmom mjesecu kada smo se vratili iz Minska. Zatim tu su certifikati o sigurnosti, dozvole za projektiranje, dozvole za gradnju treće, četvrte razine složenosti. Zatim, to su patenti, oni su u Kini, u Japanu, Australiji, Europskoj Uniji i sada dva svjetska patenta, znači o zaštiti intelektualnog vlasništva i autorske prava, dakle, čak su i ime Skyway V isto zaštitili, evo, certifikati o registraciji. Bjelorusija, Japan, Kina, Australija, EU, evo, to sam zaboravio. Dakle, jako je važno da nas u dogledno vrijeme netko ne iskopira. Junitski je rekao sada u Minsku kad smo bili 2.7. da svakako će nas kopirati i velike i moćne kompanije, ali će im trebati 15-20 godina da stignu na ono što smo mi danas ovdje a to je danas jako, jako velika prednost, jer može neko iskopirati jedno vozilo, ali treba i prugu, treba i šine, treba svu tu tehnologiju i to će jako, jako dugo potrajati, a mi znamo da je jedan original, a sve ostalo su kopije. Jedna važna obavijest Informacija da je Skyway postao jedan od 2000 najboljih kompanija u Bjelorusiji i posto je član privredne komore Bjelorusije. To smo isto objavili. To je isto jako važno. Skyway pregovara sa ministrima, sa predsjednicima, sa vladama i to je po meni jedno od najvećih sigurnosti za nas koji smo investirali u ovaj projekt. <clears throat> Zašto je SkyWay interesantan? Pa zato što u pola cijene možemo izgraditi u odnosu na klasičnu željeznicu, a znamo da klasična željeznica danas izuzetno zaostaje za modernom željeznicom koja danas vozi 300, 350, 80 km na sat. Moderna željeznica se kreće od 35 milijuna do 75 milijuna u Kini, a u Japanu čak do 125 milijuna dolara po jednom kilometru. Metroji se kreću od 80 do 100 milijuna dolara po kilometru i znamo da izgradnja takvih dionica itekako ovisi o financijskoj moći jedne države i naravno o isplativosti. Ako jedan investir, investitor investira 100 milijuna dolara ili milijardu, pa naravno da će se dobro izračunati povrat kada će biti investicija prvo vraćena i koliko će on zaraditi. Kod nas je povrat od 5 do 7 godina za ove dionice od 10 do 100 milijuna dolara i to je jako, jako dobro za takvu vrstu investicije. Što se tiče kvalitete i brzine, u odnosu na klasičnu željeznicu čak 4 do 5 puta brža, jer mi imamo maksimum granicu dopuštenja 500 km na sat. Nama će u Minsku 7.7. iduće godine predstaviti 500 sigurno su rekli, a ako bude mogli, budu mogli do 600 km na sat. Brzina, kako je Junitski obećao, ići će i do 800 km, ali ako to bude bilo dozvoljeno zakonski. Jel? Možemo koristiti i po kiši, po snijegu i po vrućim pustinjama, dakle svugdje se ova tehnologija može koristiti. A ono što je jako važno, pokretat će se sa obnovljivim izvorima energije. Svaki projekat koji predstavljamo, predstavljat ćemo da se postave solarne i vjetroelektrane. Jer ako projekat košta 30, 40-50 milijuna dolara, ako tu dodamo još pola milijuna, to ne ugrožava financijski, a isplativost će biti daleko bolja. Možemo mi staviti da je cijena malo jeftinija, ali onda će uvijek koristiti struju iz gradskih izvora. Ako stavimo da bude potpuno neovisni, onda na taj način imamo sljedeći 25-30 godina riješen problem izvora energije, a to je po meni i tekako važno, jer mnoge europske zemlje, pa i Australija, i SAD, sada sve više Brazil, pa čak i Afrika, idu na to da što više koriste obnovljive izvore energije. Kad se vozite Austrijom, Njemačkom, možete vidjeti i vjetro i solarne elektrane svuda okolo. Znači, to je već postalo normalno pri 20 godina kada sam išao u Njemačkoj. Ne sjećam se da sam vidio jednu solarnu elektranu, a evo sada ih je mali milion najsigurniji prijevoz od bilo koje druge vrste. Junitski kaže da kod nas neće biti sudara, ova vozila neće moći udariti u druga vozila, nema mimo na istom dijelu pruge i na taj način će biti najsigurniji prijevoz i jedan od najjeftinijih. Kako će se moći voziti sa ovim prijevozom? postoje više izvedenica. Što se tiče gradskog prometa, Unibus isto evo, vidjeli smo sa 14 sa 48, pa sada Unicar sa 18 i 48 mjesta za invalide pripremljeno, znači već invalidska kolica se mogu ući unutra sa lakoćom pričvrstiti i invalidi se isto mogu voziti. Unibike on je u biti i gradski i za međugradski prijevoz, jer je predviđen kao osobni automobil ili kao taksi, znači moći će se i kupiti, i unajmiti, i sjednete u njega i možete se provozati. Ukucate samo ukucate odredište, krajnje odredište, 150 km na sat evo znači imamo za odmaranje za poslovne sastanke zatim za prijevoz za sport za familiju ili univerzalna. dakle ima više izvedenica juni bajka koja će znači, ukucati odredište i on će vas odvesti na odredište gdje želite stići ne morate razmišljati o zimskim gumama ne morate razmišljati sada dolaze ove magle, da li će biti sklizao, da li ima snijega, policajac vas neće kazniti ako budete telefonirali, na taj način možete bez problema znači, odmorni stići na vaše odredište. Znači za jedno, dva, tri mjesta. Teretni program za sve vrste tereta, 150 km na sat, razdaljina neograničena, znači Europa, Azija mogu biti povezani, Afrika isto tako. Jel? I Unispeed, najatraktivniji za povezivanje između gradova. U praksi će to izgledati tako, ako živite 200-300 km od grada u kojem radite, nećete morati uzimati stan, nego ćete svako jutro sjesti u Unispeed i odvešće vas do grada. Ako je to 300 km, znači za manje od sat vremena, vi ste na poslu. Ako živite 20 km od nekog grada, Zagreb, Beograd, vi znate da do centra grada ili na radno mjesto putovat ćete vjerojatno 45 ili 60 minuta sa vlastitim automobilom. Na taj način jako povezuje znači, međusobne gradove, kontinente, jer 2000 km teoretski za 4 sata, znači to je stvarno ponekad na tim manjim relacijama brže i od aviona. Malo riječ dvije u tehnologiji, Postoje toliko studija, toliko PDF-a na ruskom i engleskom jeziku. Ako netko želi ulaziti u te tehničke detalje, može proučavati, imamo i na našoj Sky Capital ili na drugim službenim web stranicama, možete pročitati tako da ćemo mi samo tu kratko proći. Kotači su elektromotori u jednoj kočnice i pogon, na taj način se ne gubi višak struje i e, ova vozila troše izuzetno malo energije, dakle veoma su učinkoviti. <clears throat> Šine su isto tako specijalno napravljene, sa čeličnom glavom, e, unutrašnjoj ispunjena betonom i gumom, na taj način e, apsorbira udarce, veoma su tiha ova vozila, čelične sajlenji 260 osiguravaju čvrstoću, sigurnost, i postojeće roboti dronovi koji će stalno kontrolirati dakle sigurnost ovih postrojenja i u slučaju da se neki kvar desi na vozilima što oni za sada isključuju ali uvijek će postojati znači servisna služba dron koji će moći odletiti na mjesto i popraviti znači taj kvar ali kaže Junitski tehnologija je toliko precizna da tu ne bi trebalo biti nikakvih problema. Evo ovdje možemo vidjeti izvedenicu u originalnoj veličini. Dakle, donja strana je za Unibus, Unibike, a gore iznad za Unispeed. Ova konstrukcija duga 400 metara u Ekotechno parku dozvolila je Unibusu pod punim opterećenjem sa 3,5 tone maksimum težine postići brzinu od 103 km na sat i zaustaviti se. I za to su dobili certifikat. Sada se gradi duljina još 16 km koje ćemo mi moći znači, vidjeti Unispeed u izvornoj veličini i da juri 500 ili 600 km na sat. Na određenim mjestima na stupovima moguće je ugraditi solarne elektrane, vjetroelektrane koje će stalno proizvoditi električnu energiju, a vidjeli smo i u presjeku Unibusa, evo mislim da imamo čak ovdje jednu sliku, evo, sad od, iz ovog ugla se možda ne vidi, ali iz, sa strane da je, imamo slike gdje se vidi da imaju i akumulatore, na taj način određenu duljinu mogu oni proći čak i bez struja. To je isto bilo pitanje. Teretni program konstruiran na 16 različitih izvedbi. Tu imamo za europalete, pa imamo za rasuti teret, imamo čak i za plin i za tekući. Ovi projekti u Indoneziji će dostavljati vodu i hranu, a sa tih otoka će opet moći neke sirovine odvoziti dalje. Znači, jedna tvornica napuni 50, 100 ili 1000 takvih malih unit rakova, umemorira odredište i ono stigne na određenu distancu gdje ste je poslali. Gdje ste ih poslali jedna stanica, kako će izgledati, evo nisam se sjetio staviti novu, imam sad jednu prekrasnu novu, znači juni busevi dovoze odvoze putnike, ovdje će biti ulaz, predviđen naravno i za invalide, to me isto pitaju, Dakle, stepenice, pokretne stepenice, liftovi koje će putnike odvesti gore i Unispeed, međugradski promet, odvozi u druge gradove. Postoje razne izvedenice Juni ovo je najmanje sa 24 mjesta. Ne znamo još, još je tajna koju će prvo izgraditi u Ekot parku. Iako imamo već dva ciljena projekta, jedan u Emiratima, jedan u Indiji, gdje će biti Unispeed znači već naručen. E, e, bus. Sad 48 mjesta i Unibike, znači sa dva mjesta. Evo Unispeed, znači okolina, stapa se sa okolinom, sve je ekološki čisto, neće udariti životinju, srnu, jelena, ne znam, dilju svinju, medvjeda i tako dalje. Čak ni žaba se neće moći popeti gore, dakle, baš prijatelj prirode i to se meni posebno sviđa jer ja volim ekologiju već 25 godina, radim uglavnom sa firmama koje, se, koji su 100% ekološki i na taj način jel, svi zajedno stvaramo jednu čistu budućnost. Eko park, na 35 hektara, to je prvi ekopark, još pet takih ekoparkova će niknuti, Indonezija, Indija, Slovačka, Kanada i Izrael. Tu će se isto sagraditi. Jedno, jedna informacija je zbog zaštite autorskih prava, dakle, ako jedna zemlja, ne znam, nešto se dogodi, promijeni se vlast, zabrani rad, bit će u drugoj zemlji, bit će na drugom kontinentu, a naravno i zbog posjeta ljudi, odnosno delegacija koji će moći vidjeti i uživo isprobati, znači demonstrirati sve to i vidjeti uživo što je naj, najbitnije. Jedna slika testiranja Unibusa, pa slika za teretni program, to je u Ekoparku, ovo je za laki teretni program, za rasuti teret, ovo im je isto jedna izvedenica gdje u toku vožnje se može znači isipati sadržaj tereta. Zatim Unibus, obratite pažnju na komunikator. Ono što automobilska industrija već zadnjih 25-30 godina pokušava stvoriti vozilo koje će biti autonomno bez vozača i naravno to im ne uspjeva, vjerojatno neće ni uspjeti u dogledno vrijeme. Mi startamo sa tom tehnologijom, dakle kod nas je neupitno da li će imati ili neće imati Unibike i Unibus sebi neće imati vozače, znači oni će automatizirano ići, a oni se ne mogu sudariti iz razloga što će biti podišeni, jedan je zajednički softver će koristiti da se ne mogu približiti na manje od 2 metra. <gled> Unutrašnjost Unibusa predviđena za brze gradske vožnje, dakle dva sjedeća i 12 stajaćih mjesta. Ljudi će ući, proći dvije, tri stanice i izaći za nekoliko minuta. Kako ćete plaćati? moći ćete kupiti jednu narukvicu kao ENC uređaj za autoceste, što koristimo na hrvatskim autocestama, koji će vam registrirati ulaz, a kad budete izlazili skinit će određeni broj Skyway coina jav, i na taj način ste platili. A druga opcija će biti da se instalirate aplikaciju na mobitel i kad ulazite isto tako. A naravno u unibike -u kada sjednete, vi ste gazda i vi ćete unijeti vašu šifru i na taj način će vam biti prikazano koliko kojina imate i kad ukucate odredište Unibike će vam reći da možemo krenuti jer imamo toliko novaca. Ako ne reće molim vas nadoplatite i onda vi odete sa kreditnom karticom, kupite Skyway Coine i na taj način ste si nadoplatili. Ima i treća opcija, a to je da uzmete pedale u svoje noge i da vrtite, vrtite koliko god možete da proizvedite električne energije i onda ta električna energija se proda i kupi se Skyway Coine i zaradili ste nekoliko coina. Evo, malo izgleda smiješno, ali i u istini je. Što imamo još u Skywayu? Skyway nudi još jednu opciju. Velike luke, svjetske luke su izuzetno opterećene i brodovi nerijetko čekaju 4-5 tjedana na utovar i istovar. I Skyway će ponuditi jedno rješenje, već u Indiji se razgovara na veliko, da se izgrade takozvane brze luke, u roku od mjesec dane se mogu izgraditi do 10 km u pućinu, 35 metara dubina mora i specijalna vozila koja na koje će ove dizalice moći staviti one po svjetskom standardu velike kontejnere i u roku 24 sata utovar-istovar najvećeg teretnog broda je moguć. Evo, baš sam čitao, Danas je Aleksis Suhodejev objavio jedan prekrasan link i stavit ću vam ovdje ako ga nađem kako će blockchain tehnologija jel, mijenja evo baš o ovome evo pa da vam nešto i dam ovdje evo to je taj link kako će blockchain tehnologija poboljšati ukupan transport. Mislim da je, je dobar link sam vam stavio. Koliko ovaj lukama milijarde, milijarde tona robe se prevozi i da se ne prevozi na taj način još bi bilo skuplje. A nova blockchain tehnologija o kojem je Junitski 1989. Je govorio da će se početi koristiti u svijetu, a znamo da je Bitcoin prva kriptovaluta krenula 2009. godine, a 2010. se počelo trgovati, kupovati sa njom. Znači svijet se mijenja, modernizira, novac se više postaje digitalni i to više niko ne može zaustaviti. Naravno još uvijek ima onih skeptika koji to ne vjeruju, ali evo, ni mi nismo vjerovali prije 2-3 mjeseca da će Bitcoin biti 4-5 tisuća dolara, pa smo čekali da dođe na 3 tisuće, a sad je evo skoro 10.000 dolara. I bit će i pola milijuna, bit će milijun dolara, a opet ne vjerujemo, ali izgleda da će biti. Jo? Dakle, pitanje je samo da li vjerujemo ili ne vjerujemo. Ja uvijek znam reći, ako nešto hoćeš saznati, onda trebaš se informirati na pravom mjestu, u pravo vrijeme. Ako se informiraš u gostionici ili na forumima, onda nećeš baš uvijek dobiti pravu informaciju, jer oni koji pišu, pišu iz neke namjere. Da li da vas privuku na tu stranicu svoju, pa da vam oni ponude svoj proizvod ili uslugu, i onda vi padnete na to jer to su marketinške fore, oni koji se bave internet marketingom znaju. Ako uzmu i napišu neki blog ili nešto napišu o sebi, to nikoga neće zanimati. Ali ako stave, ne znam, Donalda Trumpa, Putina ili ne znam Severinu ili već koga, koje šta napravi, onda to će svako htjeti vidjeti vijesti. Pa pogledajte samo reklame, od tih novina na internetu. Uvijek vas privuče neka glupa vijest, kad kliknete na to, onda vidite da to u stvari je samo naslov bio takav, jel? A ali onda vam se otvaraju reklame, ponude, prodaja, svega i svačega. Isto tako u internet marketingu ljudi se koriste svakakim stvarima. Skyway je danas nešto moderno, nešto novo, već 350 tisuća ljudi investiralo u SkyWay. Pred završetkom smo 15. faze, dakle ne moramo čekati 3-4 godine. Vi ćete već sada u četvrtom mjesecu, ako krene interna burza, moći prodati vaše dionice. Neće to biti 1 dolar još, ali će biti možda 5-10 centi. Ali ako ste kupili za 1 cent, prodate ga za 2 ili za 5 centi, vi ste u plusu. I to možete uraditi, moći ćete. Jel? Znači to je stvarno bit će, stvarno će funkcionirati. Tako da je nedvojbeno da Skyway projekt kao projekt funkcionira, jer vidit ćemo dalje u prezentaciji zbog čega. Jedna od jako važnih stvari da za gradski promet ne treba raditi velika gradilišta. Što se Skyway-a tiče, možemo ga na cestama između autoceste u sredini možemo na trgovima dakle u parkovima napraviti a da ne zauzimamo zelene površine kad pogledate koliko milijuna možda i ne znam stotine milijuna kilometara autoceste i običnih cesta koliko je to plodnih tla koje je ispod asfalta i nikada se ne može obrađivati. Skyway tu ponudi jedno rješenje da 99,99% ,99 bude obradivo u, pored Skyway dionica. I to je, molim vas lijepo, jako, jako velika stvar, što do sada apsolutno nitko nije ponudio, ili se nisu sjetili, ili ih nije zanimalo. Jer kad ponude jednu novu željeznicu, pa ne znam, magnetu, pa ovaku, pa onaku, njih to ne zanima da li će to zagađivati okolinu, njih zanima samo da to bude dobro, skupo, da to mogu dobro prodati. U Skyway-u je ipak malo drugačije, jednu su preskočili. Što Skyway nudi još? Nudi povezivanje raznih otoka. Dubaj je to među prvima prepoznao, naručuje projekt vrijedan milijardu i pol dolara i u dubaju će se uskoro znači početi povezivanje otoka, a na tim otocima će se moći graditi isto Skyve stambene zgrade. Zatim, Skyway nudi rješenja ekoloških gradova. Junici je jedan genije današnjice još svijet ne zna toliko za njega. U Bjelorusiji Rusiji je već poznat, akademik, vrlo obrazovan, vrlo cijenjena osoba, ali ja vjerujem za dvije, tri godine da će novine, svjetske novine početi pisati o njemu. I dobro da još sada ne pišu, dok kompanija malo ne ojača zbog razno raznih zlonamjernih ostalih kompanija, konkurencije i tako dalje, da ne moram govoriti. <clears throat> Što se tiče Indije. Indija je, vidite, uručila jednu diplomu na jednom sajmu. Skyway je bio među pet kompanija koje su ponudile takozvane pametne gradove. Dakle, zelene gradove gdje se neće ništa proizvoditi, neće se zagađivati, neće se voziti sa benzinskim dizel automobilima, nego samo na električni pogon i naravno povezivanje sa unibusevima, unibajkovima. Dakle samo Indija 109 takih gradova želi izgraditi, a e, kreće i Kina, e, zatim Južna Koreja, a vjerujem uskoro i europski i američki gradovi će se pridružiti ovakvom načinu gradnje. Dosta je bilo one industrializacije, zagađenja, gdje ljudi moraju u gradu ići sa maskama, a postalo je popularno kupovati u stanovima u Kini pročišćavače zraka da u svom stanu imaju zdravi zrak. Zamislite, jel? Koji je to biznis? E pa sad ćemo malo ići u prirodu gdje ćemo udisati svježi prirodni zrak, a nećemo zagađivati. A tamo gdje mora biti industrije, to će biti dovoljno udaljeno da ljudi ipak žive koliko toliko ovaj čisto. Neki dan sam prolazio, išao sam iz Tuzle prema Doboju. Ima tamo onaj grad Lukavac, pa meni je toliko žao ljudi koji tamo provedu jedan sat, a kamoli oni koji tamo žive. Jer je to strašno, tamo se ne može udisati, jedva čekam da prođem ti 10 km koliko je to ovaj, zagađeno. Mislim da ima neka termoelektrana tamo ili nešto tako. Užas. Evo zato bježimo u zdrave gradove. Skyway je odlučio u uh, svojih 15 faza se pokazati svijetu, tako su otišli na prvi inotran svjetski sajam u Berlin, 20. do 23.9. Evo vidite, upoznao sam čak i Viktora Baborina, drugog čovjeka kompanije, a glavni je pregovarač za sve ciljane projekte. Sada e, Moskva, Minsk, e, Indija, Indonezija, e, non stop je na tim putovanjima. Eto, hvala Nedime, fabrika cemente i ostalo, da, da, da. Zatim, 15 dana nakon toga su se predstavili u Minsku, u domaćoj publici, pa su sada 3. do 5. desetog predstavili se u Minsku sa novim Unicar vozilom, 48 mjesta, a evo sada će biti gotovo, odnosno mislim da je već i gotovo, za 18 mjesta Unicar, to je za gradski prijevoz. Zatim na sajmu u Džakarti, Indonezija, 33. Ovdje nisu vozila ni ponijeli sa sobom, nego samo makete, a evo vidite 10 ogromnih projekata u Indoneziji, koji prijete da se financijska konstrukcija zatvori i da ove dionice što je ostalo u Skyvaju, da i ne prodajemo više. Ja se nadam da toga neće biti da će nam ostaviti do 15. faze da izguramo ovih 7 milijardi dionica. Nedavno je Skyway bio na najvećoj izložbi transporta u Australiji, Ausrail Plus, on se održava svake druge godine, a Ausrail svake godine. Dakle, ovo je veliki i tu su u Australiji se sada predstavili. Inače u Australiji 40.000 km Skyway dionica, to je jedan predugovor gotov, 95% papirologije je Gospodin Rod Hook, bivši ministar Južne Australije, ministar prometa, njega sam u Berlinu upoznao, on je glavni pregovarač za Skyway i vidite i eleo imao sam čast stisnuti mu ruku i u Minsku, prvi čovjek kompanije. Zatim ciljani projekt u Indiji, od grada Ranchi, 127 km brze pruge, Hazar i Bag, znači cijela država, tri projekta, 926 milijuna dolara. Ministar transporta Indije je bio u Minsku, znači izgleda da je on stvarno vidio da kompanija tamo postoji, jer je rekao tada da želi 100 ciljanih projekata, a nakon nekoliko mjeseci kada je Junicki sa predsjednikom Bjelorusije, sa Lukašenkom, bio u službenoj posjeti Indiju, na državnoj razini tada su potpisali projekte 450 milijuna dolara i tada je ministar rekao ne 100 nego između 300 i 400 projekata od 10 milijuna dolara pa na više. Ovo je ambasador Indije isto u Minsku, dakle jedan ambasador je isto došao tamo i onda sada ko ima pravo? Taj ambasador, ministar ili onaj forumaš koji sjedi omak i nešto želi? Evo, toliko o tome. Ujedinjeni Arabski Emirati, rekli smo ciljani projekt Abu Dhabi, milijardu i pol dolara. Projekt je završen i uskoro kreće znači gradnja između Abu Dhabi i Dubaja bit će jedna brza pruga, Juni koji evo, neslužbeno 12 minuta će se evo, voziti. Turska projekt 5,3 km od grada do Skiješke centara. Zatim grad Mogilev, imamo vizualizaciju, evo, oko 30 milijuna dolara. Ovo je isto projekt završen, Čudi me da ga nisu objavili da uskoro kreće izgradnja, dakle čeka se samo da se riješe papiri. Zatim kod Dalai Lame u Visokom Tibetu, rezidencija Dalai Lame je udaljena 16 km od centra grada, a njega milioni pol ljudi godišnje posjeti i ima izuzetno lošu infrastrukturu, i na taj način će ići jedna dionica, odnosno dvije dionice koje će povezati grad i njegovu dio, e, rezidenciju. Svakodnevnica u Indiji, milijardu 300 milijuna ljudi, međutim, Indija ima ideju, ne ideju nego želi sprovesti u dijelo. Rekli smo 109 pametnih gradova i 4,5 milijuna kilometara ceste. Indija želi prestići Kinu kasnije biti najjača ekonomska sila na svijetu, a naravno treba izgraditi ceste. Indija postaje veliko najveće gradilište 50% a 50% ostatak svijeta i zato smo mi tu u Indiji, zato ćemo tamo raditi i prve projekte. Zašto nećemo početi u Njemačkoj ili u Francuskoj? Zato što da bi se riješila papirologija i sve dozvole po zakonima EU, 3 do 5 godina je minimalno, a ni mi kao investitori, ni Skyway ne želi toliko čekati. Dakle, ide tamo gdje se može više napraviti u kraće vrijeme i puno većih projekata. Nama je potpuno svejedno da li Francus se vozi sa Skywayom ili Indijac. I jedan i drugi će platiti kartu i nekoliko centi će se sliti u Skyway blagajnu, a 20% Neto dobiti kompanije će po junitskim riječima isplatiti svake godine u dividendu svima onima koji imaju i jedan ili deset dionica Skyway holdinga. Naravno, oni koji prodaju, oni neće više imati. Ali oni će dobro proći. Jer ako prodaju za 50 centi, za dolar, za 10 dolara, opet će imati neku svoju imovinu. Jako mnogo ima mnogo ciljani projekata ima koje treba izgraditi. Ali evo, nama je najvažnije da imamo preko 100 ciljanih projekata koji su potpisani, a još važnije da ćemo uskoro početi vidjeti između 400 i 500 ciljanih projekata se trenutno pregovara, to su oni rekli, a ni oni ne znaju da i mi radimo na terenu, pa i mi imamo još jedno sedam osam ciljenih projekata i svaka zemlja isto tako da puno puno više ono što je samo rekao Viktor Baborin da se svaki dan dva tri nova interesanata jave koji žele ovaj pregovarati evo dakle možete vidjeti da je projekt stvarno ogroman, fenomenalan. Svijet treba danas novu modernu tehnologiju. Svijet mora imati nešto što je ekološki, dakle do sada je bilo zagađivanje, sada se ide na čišćenje, ako želimo živjeti i dalje na ovoj zemlji, dakle mora biti ekološki čisto, mora biti iz obnovljivih izvora energije, jer resursi kao što je nafta ugljen i ostalo dakle, više nema automobilska industrija se okreće države se okreću ekologiji izbacuju dizele kasnije benzinci znači ide se na struju a mi startamo sa strujom dakle mi imamo danas najmoderniju tehnologiju Imaćemo ćemo najmoderniju opciju naplate Dakle, vi ćete kupiti, a ja, ga sad zovem Skyway Coin, međutim neće se tako zvati, zvat će se drugačije, ali bit će sredstvo plaćanja. Dakle, kao što je evo, i Hyundai sada objavio, pa evo, American Express je prihvatio Ripple kao kriptovalutu za mogućnost plaćanja Bitcoinom. Danas već skoro svugdje možemo plaćati, investirati u sve poslove, dakle kriptovalute su već prihvaćene, banke se još ne daju toliko, ali i one se već moraju prilagođavati ili će se prilagoditi ili neće moći opstati. U sljedeći 3 do 5 godina će se iskristalizirati koje će kriptovalute biti i koje će se moći u naveliko koristiti. Ja vjerujem da svaka kriptovaluta koja ima i neku osnovu da će opstati na tržištu, a Skyway Coin će jedina imati u samom startu iza sebe gospodarstvo i prave projekte i odmah primjenu koja će se moći koristiti. Mi ne možemo znati da li će neki restoran ili lanac restorana ili benzinske pumpe prihvatiti Skyway Coin ili, ili bilo tko na svijetu. Svako može prihvatiti, znači ne, ne, neće to biti interni novac. Dakle, bit će odmah i na vanjskoj burzi i zato će biti veoma interesantan i za investitore, jer e, najmodernija blockchain tehnologija je priprema na godinu dana e, već prvi tokeni su spremni, dakle sada su samo ovaj, finiširaju završnim je fazama i evo čekamo četvrti mjesec da možemo kupiti sebi Sky, Skyway Coin. No? Za sada a, imamo dionice koje uš uvijek možemo kupiti po vrlo atraktivnim cijenama. Recimo, jedan paket od 90.000 dionica sada je dostupan u Inotrans paketu za 1000 dolara. Ako taj isti paket kupimo drugi puta, dobit ćemo 120 a treći puta 160 tisuća dionica. To naravno vrijedi u ovoj desetoj fazi. U 11. fazi će te dionice biti u prosjeku 25-30% manje. I tako će biti do 15. faze, kada ćete za 1000 dolara dobiti 20.000 dionica. I to će još biti atraktivno. Na burzi će opet ljudi ulaziti u Skyway, Kupovat će na internoj burzi dionice vrijedne 5, 10, 20, 50, 80 centi, ne više od jednog dolara, jer prije jednog dolara kompanija mora izaći van na burzu jer je tako određeno. Busy start paket 57.000 dionica, 2 mjeseca po 300 dolara. VIP investicije imamo za 5.000 dolara 600.000 dionica, za 10.000 dolara 1.400.000, za 25.000 dolara 3.625.000 i za 50.000 dolara paket jednokratno 8 milijuna dionica. Svaki paket nosi sa sobom jedno drvo koje će biti zasađeno u vašu čast u ekotehnoparku. Ja sam vidio na stotine, stotine takvih drveća i sa imenom i prezimenom vlastika imamo dječje pakete, 65 dolara mjesečno, 58.500 dionica, znači to možemo kupiti na našu djecu, 150 dolara mjesečno na 9 mjeseci, 162.000 dionica. Sve te pakete možete vidjeti u vašem back office-u, registracija u Capital je besplatna, nakon toga treba napraviti jednu verifikaciju da se vidi da ste vi ta osoba i onda možete i uplaćivati kupiti pakete. Imamo na mjesečne rate 500 dolara mjesečno. Na 10 mjeseci, znači vrijednost paketa je 5000 dolara i malo je manja nego da ste ga isplatili odjednom 575.000 tisuća dionica. Sa 1000 dolara mjesečno na 10 mjeseci 1.350.000, tisuća 2500 dolara mjesečno. 10 mjeseci 3,5 milijuna i 5.000 mjesečno 7 milijuna 750 tisuća dionica. Sad smo vidjeli danas jedan certifikat koji ima 75 milijuna dionica, pravi original. Start paket 25 dolara mjesečno, dakle napravljen za svačiji džep, 10 mjeseci 250 dolara, dobijate 18 ,750. Bazni je 16.250 dionica, ali ako hoćete 2.500 da dobiti ekstra, možete izabrati jedno od dva slučaja. Da li uključiti dva i nova investitora u sljedeći 30 dana koji će kupiti jedan od paketa, ili prve dvije rate platiti duplo. Znači na taj način dobijate dodatni 2,5 Senior paket isto tako. 400 dolara, 8 mjeseci po 50, 32 dionica. Steady, 95 dionica, košta 1000 dolara, u ratama 100 dolara mjesečno. Ili biznis, 189 dionica, znači 1800 dolara je paket, 9 mjeseci po 200 dolara. Znači isto vrijedi, dva nova investitora nakon što ste vi platili paket ili prve dvije rate duplo platiti. Imamo još i tablicu. Od 15 dolara 30, 60 do 150 tisuća, znači možemo izabrati paket koji nam najviše odgovara. Moj savjet je uvijek uzeti one pakete koje možete mjesečno plaćati. Dakle, ne dizati kredit za neki paket, ne znamo što će donijeti budućnost. Svaka investicija, pa bez obzira koliko već i ciljani projekti, znači uvijek postoji određeni rizik i toga moramo biti svjesni. Oni koji su prije 3-4 godine investirali, oni su jako riskirali, jer nije bilo sigurno da li će ekopark biti uspješan, da li će skupiti novce za taj ekopark. Nama je sada lakše, mi možemo vidjeti ta vozila u pravom izdanju, danas, sutra ćemo se voziti, već su prodali preko 100 ciljanih projekata, naravno da je rizik puno, puno manji, jel Ali zato, evo vidite, diskont od 20 do 175, a momak koji je prije 4 godine investirao, on je za 1000 dolara dobio milijon i pol dionica. Dakle, bio je diskont puno veći. Mi nismo ni znali, ali opet je to 3 godine, jel? Evo dakle, natpis sa pločica sa natpisom vašeg imena i prezimena, jedno drvo jabuke, kruške, šljive, grm, borovnice i tako, znači vi ste vlasnik. Ova kompanija razmišlja stvarno ovaj, dugoročno. A, dionice kada otplatite, da li odjednom ili na rate, dobit ćete jedan certifikat, First Skyway Invest Group Limited, to je znači od Skyway Capitala, A nakon svakog 5 u mjesecu novac se transferira onda vam prekrižu. Dakle, to je samo jedan privremeni certifikat i nakon toga dobijete pravi certifikat koji je od Euroažen Real Skyway system holding limited. Tu se vidi da je izdano 60 milijardi 130 milijuna dionice nominalna vrijednost 1 dolar. Single class dionica. Dakle, 660.100 dionica, broj certifikata. Vaši podaci, datum, tu je bilo 26 milijardi prodano prije godinu dana. Sada je to negdje oko 53 milijarde. Dakle, za godinu dana su Maltene prodali kao u prethodnih tri godine. I onda imamo izvod iz registra, isto sa potpisom Anatolija Junickog, dakle, potpis i imamo na isim.org, možemo provjeriti vjerodostojnost kompanije. I malo za razmišljanje, evo ja nikad ovo ne mogu ažurirati jer se svaki da mijenja, da smo 2010. kupili bitcoine za 10.000 dolara, ovdje ima, kaže, 580 milijuna pa danas, onda je bilo 10 centi, danas je to 960-980 milijuna. Dakle, za 100 dolara gotovo 10 milijuna dolara vrijednost bi imali. Nismo ni Apple kupili prije 27 godina za 100 dolara, danas bi imali oko pola milijuna. Ali danas još uvijek možemo kupiti dionice skyway I nek ne bude to 100, 200, 500 dolara jedna dionica, nek dođe samo na 15 dolara, vi sa 95.000 dionica vrijednost imate oko milijun i pol dolara. Ako bude dividenda samo 2%, to je 28.500 dolara godišnje ili mjesečno 2.300 dolara, cirka 2.000 eura, to je sasvim dovoljno da je jedna, jedan par, jedan umirovljenički par, živi i od dividende i neće imati želju prodati tu dionicu. Pa makar ona narasla i na 50 ili na 100 dolara. Evo, onaj koji bude strpljiviji malo, on će bolje proći, ali kažem, ako već bude i 5 centi, opet ste 500% u plusu, vi ako želite, možete prodati dio ili sve dionice. Nismo kupili bitcoine, <clears throat> Alibavu, Facebook dionice Apple. Eto, zašto to je pitanje svako neka stavi za sebe, je. Možemo kratko proći kompenzacijski plan. Skyway Capital ima jedan jednostavan kompenzacijski plan, šest poslovnih nivoa. Svako tko se registrira postaje klijent, nikada nikome ne mora ponuditi ni reći za Skyway, može ostati klijent skroz. Ako se prihvati posla, klikne na partnerski ugovor, tada mu se otvara kompletan back office i on kao partner već može preporučiti nekim ljudima. Svima kojima direktno preporučimo sve što oni kupe imamo 15%. Dakle, ako je ovaj partner uplatio 100 dolara, vi ste dobili 15 dolara kada između jedne i pet minuta dobit ćete mail, odđete u back office i vidit ćete 15 dolara na svom bonus računu. Ako vaš partner nekoga uključi, dobit ćete 4%, treća dubina 2% i u četvrtoj dubini 1%. Ako želite postati konzultant, trebamo investirati 100 dolara i dvije osobe imati sa 100 dolara tada imamo 15, 5, 3, 2 i 1% do pete dubine. Ako želimo postati lideri, imamo 200 dolara vlastite investicije, 3 direktne osobe sa 200 dolara i ukupna investicija prvih linija i vas treba biti 2000 dolara. <coughs> lideri imaju 15% direktno, 7 na drugu dubinu, 5 na treću, 3, 2 i 1 do 6 dubine. Master. Master postoje osoba koja je investirala 1000 dolara, ima tri direktna lidera i prva linija i vlastita investicija prelaze 5000 dolara. Master imaju 5, 7, 5, 4, 3, 1 i 0, 5, 0, 5, 0, 5 do 9. dubine. Ekspert, ima tri mastera i dobiva do 20. dubine. I top ekspert ima tri eksperta direktno, jedan može biti iz dubine, tako i kod eksperta, ja master može biti iz dubine, nisam rekao, dobiva se od prve linije 17%, druge 7% i tako do 24. dubine. Imamo jedan stimulirajući bonus za sve pa čak i partnere, ako imate pet prodanih paketa u prvoj liniji, dobit ćete još dodatnih 1%. To vrijedi od 1. do 31. mjesecu, dakle jedino to kalendarski. Ako imate 10 prodanih paketa, da li je jedna osoba platila 10 ili njih 5 po 2, dobit ćete 2%, a sa 20 prodanih paketa imate 3%, dakle ukupno 18% na direktno. To je jedan stimulans da eto, onaj koji želi raditi, preporučiti ljudima, može dobiti i ekstra bonus. Evo, 21 sat i 3 minute smo prekardašili. Ja vam se zahvaljujem što ste bili. Sutra se vidimo u Subotici, preko sutra u Beogradu a nak sutra u četvrtak se vidimo u Valjevu. Plan za 12. mjesec sam stavio, možda ćemo još malo dopuniti, ali evo toliko će, će biti za 12. mjesec pošto dolazi Božić i Nova godina, malo ćemo manje raditi, manje putovati. Webinare ćemo održavati osim Božića i Nove godine, tada nema smisla malo treba moj odmoriti glas. A, u Valjevu, ne znam, treba pitati Kristijana ili nekoga ko organizira, nemam još nija informaciju. A, subotica je hotel galerija, 18 sati sutra, a srijeda je Beograd hotel Srbija u 18 sati. U Valjevu će biti u 17 sati, ali evo pitajte sponzora, stvarno ne znam, vodit će me tamo. A, puno vam se zahvaljujem još jednom želim vam puno novih uspjeha novih lidera novih mastera i čekamo i nove eksperte želim svima ugodnu večer i laku noć